Kuhaj i peci. Pozdrav svima! Dobrodošli na kanal Kuhaj i peci. Ja sam Almira i danas vam donosim recept za knedle za supu. Potrebno je jedno jaje, malo soli, ulje i griz. Umutiti jaje, malo ga posoliti i dodati malo ulja. Nakon što smo umutili jaje, dodajemo griz postepeno. Umutimo ga i dodajemo sve dok ne dobijemo smjesu toliko gustu da se odvaja od zdjele kad prođemo viljuškom kroz sredinu samog tijesta. Prije nego što smo zamjestili tijesto za knedle, pripremili smo temeljac. Možete ga napraviti od raskuhanog kokošijeg mesa ili od gotove kupovne kocke. Ja sam u ovom slučaju koristila gotovu kupovnu kocku, kokošiju i dodala mrkvu. Knedle dodajemo u temeljac s tim da vodu smaknemo sa šporeta, dakle ne smije da vriji jer će se raspasti. Polako dodajemo po malu kafenu najmanju kašiku smjese lagano u vodu i šerpu vratimo na vatru. Također ne pojačavamo da previše vriji kako se ne bi raspale. Hvala što ste gledali moj video. Subscribirajte kanal, lajkujte video i gledamo se opet. Ćao! Probajte!